Soundset Danas, 17:30. Ovo nije literarna grupa i ovdje ne treba pričati o cvijeću i o proljeću. Teška vremena zahtijevaju i teške mjere. U čeliji ovoj ja nisam bez nade, uskoro će ovdje biti netko iz vlade. Smiješno vam je. Da dok se vi smijete, građani Hrvatske piju sedative i antidepresive. Puno je tu filozofskih pitanja. Kako da znam na čemu sam, ali ne mogu razabrati na čemu si ti. A samo jedna emisija. Soundset Danas, 17:30. Hoće li pobijediti ljubav ili zloba? Kosoricu i Šeksa Karamarko stavio na čekanje. Milanović iz Brisela. Što je za Europu grba na cesti, za nas je planina. A pokazali smo da znamo dobro bušiti planine. Startala je državna matura za 32.000 maturanata. Modrić, koncentriram se na reprezentaciju, ne razmišljam o novom klubu. Soundset Danas. Hoće li Jadranka Kosor nakon poraza na unutarstranačkim izborima zadržati poziciju potpredsjednice Sabora? Što će biti s njezinim najvećim pobornikom Vladimirom Šeksom? Sve ovisi o predsjedništvu HDZ-a koje bi se trebalo sastati kroz koji dan. Tomislav Karamarko je pun samopouzdanja poručio kako će njegova riječ imati težinu koja pripada čelnom mjestu u HDZ-u. I ovisno o tome kakve će se odluke donijeti na predsjedništvu, tako ćemo i reagirati, tako ćemo realizirati. Predsjedništvo naravno će raspravljati, ja ću imati neke prijedloge i tako dalje. Ako bude previše različitih mišljenja, ako nećemo doći do nekih rješenja, naravno da je dužnost predsjednika da to reže i da donosi konačne odluke. Nakon stare dječje igre pokvarenog telefona s Karamarkom se susrela i stara šefica Kosor koja nije otkrila detalje razgovora. Pretpostavljam da predsjednik stranke, unatoč tome što o tome odlučuje predsjedništvo, onda klub zastupnika i u konačnici, kao što znate, parlament, da predsjednik stranke ima o tome svoje mišljenje, da će predsjednik stranke nešto predložiti predsjedništvu. Nije mi o tome ništa govorio, niti sam ja o tome išta pitao. O svojim funkcijama i djelovanju u stranci će još razmisliti. Naravno da je to poruka koju ja još želim malo razmisliti, malo više. Dozvolite da je to tako i ja sam članica Hrvatske demokratske zajednice. Na čekanju je i nekadašnja alfa i omega HDZ-a Vladimir Šeks. Ne smatra da je stigao njegov politički kraj. Ja se ne osjećam da sam doživio poraz, nego osjećam da je pobjedila demokracija u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Jer 15. izborni sabor Hrvatske demokratske zajednice bio je u odnosu na svih 14 prethodnih sabora na razini najviših demokratskih standarda. Predizborne napetosti su prošle, vjeruje Karamarko, koji se, kao i ostali HDZ-ovci, od izbora neprestano diči demokratičnošću, kao da za tu riječ do sada nisu čuli. Sve taštine i pobjednika i poraženih moraju naprosto biti anulirane. Mi smo jaka stranka i pokazat ćemo dakle, svojim daljnjim ponašanjem koliko smo jaki, koliko smo ozbiljni i koliko smo zapravo demokratični. Karamarko ustrojava redove HDZ-a, Banskim dvorima je poručio. U jednom pojačanom intenzitetu ćemo sad kuhati za vratom vladi. A jer ništa još nije konstruktivno predložila. Pa unesam skoliko duo. Soundset Danas. Hrvatski premijer Zoran Milanović u Briselu je prije sastanka lidera stranke Europskih socijalista kazao kako je potrebno osigurati održiv rast koji ne gura zemlju u dužničku krizu, te je potrebno naći kompromis između dva pristupa. Sad smo vidjeli da su mnoge države stale sa zaduživanjem, međutim rasta nema. A bez rasta nema investicija, dakle istovremeno investitori traže financijsku stabilnost, dakle nulte ili minimalne deficite, ali onda nema rasta. E onda ni time nisu zadovoljni. Milanović ne slijedi niti njemačku Merkel koja više inzistira na štednji, niti francuskog Holanda koji traži da se osigura rast. Ne stavljam tu na osobnu razinu. Hrvatske ideje su da raste, pa to nas jedino zanima. Na održiv način, dakle novca kojeg u Europi ima, idejama koje mi imamo. Dakle, ono što je za njih grba na cesti, za nas je planina, ne. A pokazali smo da znamo dobro bušiti planine. Budući da je u Brisel stigao direktno s NATO-ovog samita iz Chicaga, morao se brzo prešaltati na francusko govorno područje koje govori gotovo pa tečno. Nasmijali smo se svi, no sigurno nije za smijeh činjenica da je Milanović još jednom poručio kako su prava poput božićnica i dodaci na plaću uspomene iz nekih ljepših vremena, jer danas je bitno raditi i primati plaću. Izjava je stigla uoči očekivanih pregovora sindikata i vladajućih, a na temu kolektivnih ugovora. Soundset Danas.
znao da to je taj institut koji se i njega koristi. No ako se vladajuće pita, neće još dugo, jer planiraju ukinuti ispravak netočnog navoda te proširiti institut replike. SDP-ov Josip Leko kazao je kako se nada da će se u Saboru time osigurati demokratska atmosfera, koja će omogućiti i građanima, to posebno naglasavam, da jasno mogu razabrati tko kakvu politiku zastupa, koje interese brani i od koga traži povjerenje. HDZ-ov Josip Đakić vidi drugu namjeru ovakve odluke. Smatra da nije riječ o demokraciji, nego... Želite zatvoriti usta oporbi, nama zastupnicima koji reagiramo pravovremeno na ono što nije točno u izlaganju, da li vas, kolega zastupnica i zastupnika, ili predlagatelja vlade. To je jedini oruđe i alat kojim se znamo služiti. Tu priču vladajući odbacuju, a kao i obično u sabornici nije nedostajalo šala i pošalica. Iz stranke umirovljenika Silvano Hrelja. Kada kojim slučajem danas ne bi bilo instituta ispravka netočnog navoda, ja ne bi imao to zadovoljstvo vidjeti kolegu Milinkovića kako ispravlja kolegu Igora Kolmana. Vidim da kolega još uvijek stoji malo na krivo, nije ispravljen. Ne sumnjamo da će ih do drugog čitanja ovog prijedloga sigurno biti još. Je li to bilo? Ma ne, ja sam se šalio s ovim, ja sam samo htio demonstrirati. A nemajte povreda poslovnika? Pa ne. Aha, to, da, vi ste i kazališni stručnjak, tako da je to, naravno. Soundset danas. Morski povjetarac i sunčanu Rijeku posjetio je ministar rada Mirando Mrsić. Pritom se osvrnuo na sve veću nezaposlenost mladih, te ustvrdio kako je oporavak gospodarstva i otvaranje novih radnih mjesta najbolji lijek za to. Dok se takve promjene ne dogode, provode se aktivne mjere politike zapošljavanja usmjerene prvenstveno prema mladima, a poput zapošljavanja bez zasnivanja radnog odnosa. Omogućavamo ih za visoko obrazovane da steknu tu godinu dana radnog iskustva, da bi onda kada se otvore radna mjesta mogli kandidirati za to radno mjesto. Rekao je Mrsić, koji je zbog tog prijedloga naišao na mnoge kritike, no brojke pokazuju kako je velik dio mladih odlučio prihvatiti tu mogućnost i sve veći broj prijava. Mjera će krenuti u punom opsegu s objavom zakona, to će biti ovaj tjedan, da mladi ljudi to jako su pozdravili, da imamo pritisak na zavod zapošljavanje, ali s druge strane mi isto drago da imamo puno poslodavaca koji su se sada javili, koji žele zaposliti te mlade ljude. Čelni čovjek županije Primorsko-goranske Vodoje Vujić predložio otvaranje centra za obuku kod poznatih poslodavaca umjesto tečajeva i prekvalifikacija na zavodu za zapošljavanje, i to većinom bez konkretnih rezultata, budući da su se isti ljudi mahom vraćali na zavod umjesto pronašli posao. Prijedlog je pozdravio i sam Mrsić. Takav način obrazovanja i nezaposlenih, ali i obrazovanja zaposlenih je nešto što ćemo promovirati, jer mi u ovom trenutku bi trebali imati puno više ljudi u tom cjeloživotnom obrazovanju nego što ih imamo. Tome će svakako pomoći i fondovi Europske unije koji će nam se otvoriti kad postanemo zemlja članica, nadodao je Mrsić. Soundset danas. Nakon najave ministra zdravlja Rajka Ostojića kako će se smanjiti liste čekanja u bolnicama, istaknuto je kako će riješiti i problem neodazivanja pacijenata na ugovorene preglede. Sada ćemo napraviti u svim hrvatskim bolnicama jasno povjerenstvo od dva člana, barem jedan će biti informatičar, i naše bolnice će zvati pacijente da se odazovu na pregled ili operaciju, posebno na ono što se dugo čeka, ali će biti obaveza građana da u slučaju odsutnosti iz bilo kojeg razloga, dakle, da se jave i na taj način kažu da ne mogu doći na pregled. Također je istaknuo kako će udruge pacijenata sudjelovati u izradama pravilnika za liste čekanja, te u dogovorima o mjerama upozorenja za pacijente koji se ne odazovu pregledima. A priča o zagrebačkom KBC-u Rebro se nastavlja, iako je riječ o projektu prethodne vlade. Tako su u KBC-u otvorene još dvije klinike. I napokon se ostvario san koji smo sanjali 40 godina. Da imamo veliku hrvatsku evropsku bolnicu, i na ovo je najbolja kombinacija ulaganja u ljude, ali i opremu. Dvije velike klinike, klinika za neurologiju, klinika za psihijatriju sa adekvatnim dnevnim bolnicama, jer moderne bolnice su dnevne bolnice. Cijela priča košta 21 milijun kuna, ali ovo je osigurano kreditom za koji jamči vlada. Ravnatelj KBC-a Željko Reiner o daljnjim planovima. To je naravno preseljenje klinike za ortopediju, ali i klinike za dermatologiju sa Šalate, kao i uprave kliničkog bolničkog centra sa Šalate ovdje, zatim izgradnju helidroma, jer nije u redu da najveća hrvatska bolnica nema helidroma.
Dodajmo kako se bira novi ravnatelj splitskog KBC-a, jer aktualni HDZ-ov Dujomir Marasović odlazi iako mu je mandat trebao isteći u listopadu. Ministar Ostojić će navodno podržati kardiologa Duplančića koji je iz redova SDP-a. Soundset Danas. Požeška biskupija je među prvima reagirala na prijedlog zakona o medicinski potpomognutoj oplodnji. Na javnu raspravu su pozvali svećenike, redovnice, vjeroučitelje te članove crkvenih udruga. Na redovitoj sjednici biskupa Đakovačko-osječke crkvene pokrajine metropolit Marin Srakić je iznio stav metropolije. Zauzeli smo stav svi biskupi da doista moramo učiniti sve kako bismo pomogli onima koji donose zakone da donose zakone na prilog životu. Želimo postati na strani i života, bez obzira da li nas neko proglašava desničarima, da vrijeđamo slobodu mišljenja. Tu se ne radi o slobodu mišljenja, tu se radi o životu, tu se radi o čovjeku, tu se radi o našem narodu. Podsjetimo, ministar zdravlja Rajko Ostojić je uoči izmjena zakona koji omogućuje oplodnju 12 jajnih stanica i zamrzavanje zametaka o negodovanju crkve izjavio. Definitivno mislim javna rasprava je otvorena, svi su dobro došli, svih 4,5 milijuna Hrvata, sve udruge, svi su otvoreni, primam informacije, nisam tašt, nisam na ego tripu, otvoren sam za sve dobre prijedloge. Bilo kako bilo, zakon je u redovitoj saborskoj proceduri, a nije u hitnom postupku kako je prvotno bilo najavljeno. Soundset Danas. Nakon bezbrižnog norenja maturantima je počelo brižno polaganje državne mature i to ispitom iz hrvatskog jezika za 32 tisuće gimnazijalaca, učenika strukovnih i umjetničkih škola. Najveća novost je što se učenici mirne duše mogu posvetiti državnoj maturi, jer se ista održava nakon završetka nastave. Ravnatelj Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje i obrazovanja Goran Sirovatka. Ja vjerujem da su spremni, da su bolji i da će pokazati još bolje rezultate nego oni učenici prošlih godina, jer se zapravo sve sad već zna što će se pitati. I kako će se pitati, sad se samo treba dobro pripremiti i vjerujem da su to naše učenice sa svojim nastavnicima odlično napravili. Ljetnom roku neće pristupiti čak 2400 maturanata jer su na kraju četvrtog razreda nanizali jednu ili više kulja. Nakon probijanja leda s hrvatskim jezikom mlade nade čeka još puno posla do konačnih rezultata. Slijedi u petak pisanje školskog sastavka se iz Hrvatskog, sljedeći tjedan matematike, stranih jezika, tada i kreću izborni predmeti. Sve skupa će završiti 12. lipnja, negdje 9. srpnja ćemo objaviti preliminarne rezultate, tada učenici imaju 2 dana vremena da mogu dati neke prigovore na svoje rezultate, a 16. srpnja ćemo objaviti konačne rezultate ispita državne mature u ljetnom roku. I za kraj, vrlo važna poruka maturantima, stoga pažljivo slušajte. Opet se pojavio pojedinačni slučaj učenika koji nisu prepisali svoje odgovore u list odgovore. Ja apeliram ponovo na sve učenike koji slušaju naš radio da ne zaborave prepisati svoje odgovore na list odgovore, jer nažalost i ove godine nećemo moći tim učenicima priznati bodove za kojih nemamo podataka da su odgovoreni. Soundset Danas. U Slavonskom Brodu traje akcija Manje oružja, manje tragedija. Građani u okviru te akcije mogu dragovoljno predati oružje bez straha da će biti kažnjeni, dakle radi se o oružju koje oni ilegalno posjeduju. U tim slučajevima protiv građana se neće pokretati prekršajni niti kazneni postupci. Akcija se provodi od 1. rujna 2008. godine, odnosno od stupanja na snagu novog zakona o oružju, istaknula je glasnogovornica policijske uprave Brodsko-posavske Kata Nujić. Odaziv građana je ipak veći, veća količina oružja je predana u prva 4 mjeseca ove godine na području naše policijske uprave u odnosu na 4 mjeseca prošle godine. Opasnih mina, bombi, streljiva, eksploziva i svih drugih oružja koja ne možete legalizirati riješite se diljem Hrvatske, a bez sankcija. Dovoljno je pozvati hitni pozivni broj policije 192. Policija će doći na dogovorenu lokaciju i na siguran način preuzeti oružje. Akcija se u kontinuitetu provodi u cijeloj Hrvatskoj. Posebno se na nju podsjećaju građani na nekoć okupiranim i ratom zahvaćenim područjima. Broj policije 192 dostupan je građanima 24 sata. Soundset Danas. Kockasti se punom parom pripremaju za euro, te ih u petak čeka prijateljski ogled s Estonijom. Ivan Rakitić i Luka Modrić optimistični su, a Luka se osvrnuo na Estoniju. Irci su ih razbili. Mislim da je dobra provjerna utakmica za ovaj dio priprema, mislim da je provjera jako dobra.
Neizbježno pitanje upućeno Luki Modriću odnosilo se na stalno seljakanje našeg reprezentativca u mnoge europske klubske velikane. Nema nikakve novosti. To mi trenutno nije u nikakvim mislima. Koncentriram se isključivo na reprezentaciju, na europsko prvenstvo. O tome kad bude nešto značiti. Ljudi pitaju, ja im uvijek isti odgovor dam. Ne znam, a šta da... Rakitić se složio s Modrićem kako je svako natjecanje iz godine u godinu sve teže i kvalitetnije, te dodao. U svim položajima moraš biti spreman, dati sve od sebe, ali isto je jasno ako se malo otvoriš da je svaka reprezentacija u stanju da te razvali. Hoćemo li mi razvaliti Irsku, znaćemo već nakon prve utakmice Eura koja je na rasporedu 10. lipnja. Soundset danas. Sport. Predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša za Soundset je izjavio kako su očekivanja od nastupa hrvatskih sportaša u Londonu velika. 80-ak je naših sportaša za London već sigurno. Nastup trebaju još osigurati primjerice rukometašice i košarkašice te plivači. Naravno, bilo bi dobro, kako se kaže, kad smo već došli u Rim i vidjeti papu, to jest osvojiti neke medalje. Sandra Perković je jedna čudesna mlada žena, puna energije i sigurno je ona u krugu onih koji se mogu uključiti u borbu za odličja. Čitav niz drugih, taekwondo i četverac i rukometaše, vaterpolo, liste, streljaštvo, judo, zašto ne mačevanje, zašto ne mali Jovanović, ja, koji je napravio sjajan rezultat u Europi. Mateša se osvrnuo i na komentar Hrvatskog jedriličarskog saveza koji na olimpijske igre šalje cijeli niz potencijalnih osvajača medalja. Da su proslavljeni Šime Fantela i Igor Marenić zaslužili nositi hrvatsku zastavu na otvaranju. O tom će odlučiti vijeće uz konzultaciju sa čitom olimpijskom obitelji, ali činjenica je da su oni sigurno u krugu oni koji mogu se uključiti u borbu za odličja i da je to najbrojnije izaslanstvo jedriličarsko do sada na svim olimpijskim igrama. Podsjetimo, olimpijske igre startaju za 65 dana. Soundset danas. Toliko za danas, emisiju odvozio Teo Tvrdeić. Prezentirali ju Dino Milić i Željka Šaponja. Novinari od Zanata Tanja Radičević, Marko Štefelić, Igor Franković, Nikolina Bračko, Bruno Perić, Barbara Konestavo, Anita Krpan, Matija Trupinović, Verica Rebrina, urednica Željka Šaponja, direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset danas. Vrijeme. Sutra u unutrašnjosti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Povremeno će biti i kiše s pljuskovima i grmljavinom. Na Jadranu pretežno ili djelomice sunčano. Poslije podne su mogući pljuskovi. Najniža jutarnja temperatura između 11 i 17, a najviša dnevna od 21 do 27 stupnjeva. Soundset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Kolnici su mjestimice mokri ili vlažni, te skliski u Dalmaciji, Lici, Gorskom kotaru, Hrvatskom primorju i Slavoniji. Magla smanjuje vidljivost na dionici autoceste A6 Rijeka Zagreb od vijadukta Bukovo do tunela Tuhović. U Gorskom kotaru povremeno pada jaka kiša, te se na pojedinim dionicama veća količina vode zadržava na kolniku. Mogući su odroni zemlje i kamenja duž Jadranske magistrale, upozoravaju iz HAK-a. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.